Nakon skraćivanja ovog i ovog je sljedeće. A plus 3 u brojniku, a u nazivniku imamo ovaj. U ovoj epizodi pogledajte kako rješavam ako imam kubove. U A zadatku vidim da u brojniku imam zbroj 2 kuba. Postoji formula i bilo bi dobro da ju imate u sebe ili jednostavno naučite napamet. Kako ju koristim? A na treću plus B na treću. Svakako ću u 2 zagrade. Evo što je u prvoj zagradi. Jednostavno A plus B. U drugoj zagradi imam raspis A na kvadrat minus AB plus B na kvadrat. Slično je formuli za kvadrat razlike, međutim ovdje nedostaje broj 2. U nazivniku imam razliku kvadrata. To raspisujem po formuli A minus B i u drugoj zagradi A plus B. Kad smo ovako raspisali, gledam da li se nešto može skratiti. Dakle, A plus B prepoznajem za skratiti. Ono što mi ostaje A na kvadrat minus AB i plus B na kvadrat. Ovdje sam zaboravio kvadrat. U nazivniku imam A minus B i ovo je kraj zadatka. Skraćivati ne mogu jer imam ove minuse, odnosno ovaj plus. Jedino kako su faktorizirani. U B zadatku nešto slično, ali prije nego što krenem raspisivati po formulama, mogu primijetiti da se ovdje nešto može izlučiti. Prvim monom A na treću B, drugim monom A, B. Dakle, oba imaju A, imaju B. Puta, ono što mi ostaje u zagradi je sljedeće. Ako od A na treću uzmem A, ostaće mi A na drugu. B sam uzeo ispred, izlučio i njega više nema. Minus, od drugog monoma ostaje mi samo devetka, jer sam A, B izlučio ispred zagrade. I ovdje ću prepoznat da imam 3 na kvadrat umjesto ove devetke. U nazivniku vidim da oba imaju A, čak 2, dakle imam A na kvadrat u svakome. To ću izlučiti ispred. I obojica imaju B. Ono što mi ostaje u zagradi, od A na petu uzmem A na drugu, ostaje mi A na treću. Minus A na kvadrat B, u ovom drugom je A na kvadrat B. Dakle, kompletan ga mogu izlučiti van, ostaje mi jedino 27. U tom 27 prepoznajem da je 3 na treću. Tako ću ga koristiti dalje za raspis. Prije nego što krenem dalje vidim da mogu skratiti B, toga više nema. I ovaj A i ovaj A na kvadrat, od njega mi ostaje još jedan A. Brojnik. U njemu imam A na kvadrat minus 3 na kvadrat. Dakle, to je razlika 2 kvadrata. A minus 3, a u drugoj zagradi A plus 3. Nazivnik. Za početak ispred mi je ovaj a u zagradi A na treću minus, umjesto 27 rekao sam 3 na treću. To je razlika 2 kuba. Pišem ovako. A minus 3 u jednoj zagradi, a u drugoj zagradi imam A na kvadrat plus 3a i plus 3 na kvadrat, odnosno 9. Ono što mi ostane nakon skraćivanja ovog i ovog je sljedeće. A plus 3 u brojniku, a u nazivniku imam ovaj a ispred pomnožen sa a na kvadrat plus 3a i plus 9. I ovo je kraj zadatka jer nemam više što za skratiti. U C zadatku čini se da ovdje postoje a na četvrtu, b na četvrtu. Međutim, idemo probati izlučiti od oba monoma nešto što je zajedničko.
Oba monoma imaju a, pa ću izlučiti a. Oba monoma imaju b, izlučit ću i taj b. Što mi ostane? Od prvog, ako izlučim jedan od a-ova, ostaje mi a na treću. B sam izlučio, njega više nema. Plus, drugi monom a sam izlučio i b na četvrtu, 1b izlučim, ostaje mi b na treću. Ovo ću poslije raspisati po formuli. U nazivniku vidim da svaki monom ima a i svaki monom ima b. Dakle, a i b izlučim ispred zagrade. Ostaje mi a na kvadrat minus ab, jer sam izlučio 1a i 1b. Dakle, nema više kvadrata. I plus b na kvadrat, jer sam b izlučio van i još 1a sam izlučio van. Ostaje mi nakon skraćivanja ab nema više. Ovo mogu raspisati po formuli. A plus b pomnožen sa a na kvadrat minus ab plus b na kvadrat. U nazivniku ostalo mi je a na kvadrat minus ab plus b na kvadrat. I kao što sam očekivao, pojavila se ovakva zagrada i dolje u nazivniku. Nakon skraćivanja, dakle ovdje je 1 i ovdje je 1. Pa prema tome ostaje mi samo ovaj a plus b u brojniku kroz 1. Dakle to mi ne treba, pišem a plus b.